Poštovani gledatelji, lijepi pozdrav iz male dvorane Doma sportova. Čeka nas novi susret Favbet Premier Lige, dvoboj između CDVite Junior i Alkara. Thank you.
Gašić je dobrodošli u dom sportova na utakmicu 20. kola FAB trener lige između Crvite junior i Alkara. Upoznamo se sa sastavima. Za goste nastupaju kapetan broj 21 Hrvoje Vučić, 0 Kuo Ala, 2 Trevante Knight Anderson, 4 Andrija Vladačić, 8 Ivan Nazar, 10 Maksima Tulina, 11 Jure Bovar, 12 Pavle Mrčinković, 17 Mladen Tomašović, 35 Mirko Jukić. Trener momčad je gospodin Damir Milačić, a njegov pomoćnik je Luka Žitko. Suci današnje utakmice su gospoda Alfred Jovović, Gordan Terlević i Filip Lipovac. Opromoćenik HKS-a je gospodin Krešimir Ara. A sad, Cedevita junior koju predvodi kapetan s brojem 88, Josip Batinić. 0, Ivan Bogdanović. 1, Petar Obrizović. 2, Sandro Račić. 3, Ivan Karačić. 4, Martin Jelić. 5, Kvon Ale. 7, Renato Serdarušić. 8, Luka Mršić. 9, Toni Bilić. 11, Jan Kosi. 13, Austin Wejgluk. Trener domaćina je gospodin Damir Bulamerović, a njegov pomoćnik je Petar Babić. Molimo vas da ustanete za izvođenje himne Republike Hrvatske. Još jednom dobrodošli na utakmicu Hrvatske premijer lige, čiji je generalni pokrovitelj FAB-bet, a sve utakmice pod okriljem HKS-a igraju se loptom Wilson. Poštovani gledatelji, lijepi pozdrav iz dvorane 2 Doma sportova, dvoboj FAB-bet premijer lige, 20. kolo, susret između Cedevite junior i Alkara. Cedevita junior koja ulazi u ovu utakmicu sa jednom ipak izmorenošću s obzirom na 4 dvoboja u posljednjih 7 dana, ali spremna braniti, odnosno hvatati to četvrto mjesto koje traži u prvenstvu Hrvatske. Cedevita junior koja se tu bori u biti sa Dinamom za tu poziciju, iako manje više mislim da će biti nebitno na kraju tko će biti četvrti ili peti, jer niti Dinamo niti Cedevita junior mogu doći u top 3, niti mogu sada previše pasti, odnosno
teže da će se tako nešto dogoditi i vrlo vjerojatno je to par koji nas čeka u četvrt finalu. Prednost domaćeg terena između Dinama i CD Vita onda tu u Zagrebu neće vjerojatno igrati tako veliku ulogu, iako CD Vita bi voljela biti ispred CD Vita, bi voljela iskoristiti trenutno činjenicu da ima jedan poraz manje sa danas mogućom utakmicom koju CD Vita ulazi kao favorit, došla bi na jednak broj pobjeda, ali ima još jednu utakmicu manje, tako da onda tu pratimo što će se događati sa CD Vitom junior. S druge strane, Alkar je u jednoj drugačijoj borbi, on i Škrljevo, dvije momčadi koje se bore za 10. mjesto, izbjeći je to doigravanje, znamo da posljednja momčad ispada, Bosko teško da može tu izbjeći tu sudbinu, iako ga ne možemo još službeno proglasiti takvim, ali i po rezultatima i po kvaliteti i po onome što smo do sad vidjeli, nekako je momčad koja je tu zacementirana, a onda Škrljevo Alkar koji tu nekako možemo reći Dubrava da se malo osigurala, dvije pobjede više, ali Alkaru treba kao Škrljevu i Alkar će pokušati ići možda na jednu tu svježinu s kojom danas može probati zaprijediti CD Viti junior što se tiče startnih petorki. Ivan Karačić, Kevon Allen, Renato Serdarušić, Toni Bilić i Austin Wade Luke za CD Vitu junior, to je Damir Mulomerović, a što se tiče Alkara, tu nam je Cool Alok, imamo Tremontea, Najta Andersona u petorciju za Andriju Blatančića, Pavle Marčinkovića i Mirka Jukića. Prolaz za CD Vitu, prolaz za Ivana Karačića koji je zabio prvi koš na utakmici, imamo jedan američki matchup, odnosno na bekovskim pozicijama idu Allen i Anderson jedan na drugoga, dok gledamo ovdje pokušaj napadanja leđima, šut, čovjek koji je dobar u skoku, došao je sada i do ofenzivnog jednog skoka, donio novi napad svoj momčad i Alok. Luk otvara odmah kontranapad i Serdarušić je promašio zicer, ali bit će ovdje prilika za Karačića, ovo je foul koš. Brza izmjena, ekspresna Milačić reagira, Milačić koji se vratio na klupu Alkara. Znamo ga posljednje sa klupe Šibenke s kojom nije ove godine uspio ostvariti željeni rezultat. A ovdje nam je novi čovjek na terenu, Hrvoje Vučić, kapetan Alkara. I odlična obrana Alena, ukrao je loptu na provođenju, ostavio to Biliću i ovo je prekršaj. Dobro otvaranje za CD Vitu junior. Bilić je promašio prvo bacanje. Anderson ulazi pod koš, odigrao je ovo sam, 1-1 protiv Valena. Prilika da Alkar dođe do prvih poena nakon otvaranja CD Vita junior sa 6-0, ali Anderson je promašio prvo bacanje. I loše zagrađivanje, skok u napadu i ovo će biti faul koš. Jedin igrač koji je tu bio između dvojice odmah hvata loptu, to je bio Andrija Blatančić, svakako pohvalno za njega. Ovo je već izazvalo ljutnju kod Mulomerovića. Dodatno bacanje, nije uspio realizirati Blatančić.
blok za Luka. Luk koji je doveden jer se moralo hitno reagirati nakon odlaska Kučića u Split. On je bio jedan od boljih igrača za taj iznos za koje je CD Vita junior uspjela dovesti. Igrač koji ima abaligaško iskustvo, igrač koji ima definitivno tu kvalitetu u napadu da može nešto napraviti. Blok Vučića, dobar pritisak na Andersonu, ali i Alcara ovdje uspjeva za početak sa prvim dodanjem nešto napraviti. Nakon toga pogreška Alena odmah u dolasku u napad. Alena koji je jako dobar na šutu za tri poena, ovdje je zabio Alena i mora reagirati sada Damir Milačić. Jedanaest-2 otvaranje koje je donijelo ovdje CD Vita junior već lijepu prednost. Čeka se jedna reakcija Alcara sada jer ovo je bio poprilično loš ulazak u utakmicu, obrambeno bih čak i rekao, bilo je par tih loših dodavanja, ona izgubljena lopta Andersona, pa nakon toga Jukić nakon dobrog branjenja pick and rolla, da vidimo sada, spušta se lopta za Blatančića, to će biti nova izgubljena. Gleda prema sredini, preko ramena, onda ide napadati ovdje. I biće još ovdje vremena za CD Vita junior, 12 sekundi, lopta je sa strane. Šut iz kornera i ovo je fal koš, to je nova trica ovoga puta Serdar Rušić. Je siguran iz linije. Alen ponovno radi dobar pritisak. Blatančić je protrčao, Alcar još nije došao u zonu gdje može uzeti dobar šut. Bilić, kvalitetna obrana, mobilno za sada. Ostale su još 3 sekunde, Anderson mora na koš, ide ovdje pored, Karačić je pokušao blokirati, CD Vita je pokupila loptu. Bilić je prošao, ovdje ide Bilić sam, Bilić i prekršaj je u obrani, je li to Jukić? Dva bacanja.
Bilić 2 od 2. 17-2 vodstvo CDVite junior. Blantančić na strani, on je za sada jedini nešto pokazao, pokušao ovdje Blantančić, ali nema još igre Alcaraz kojem ovdje može natjerati CDVite junior na nešto drugčiji pristup. Karačić, dobro proigravanje u reketu za Serda Rušića. Anderson, dodavanje prema Marčinkoviću u korner. Marčinković i evo napokon je koša iz igre za Alcaraz. Alen uspio iznuditi, Alen prekršaj, hoće li vrijediti ovaj koš, mislim da neće ranije sve na prekršaj, iako je ovo bilo blizu, dva su bancanja, Alcaraz je u bonusu, promijenio je sada pola petorke na Milačić, ušli su Alok, Boban i Matulina, to je Marčinković uz Andersona. Ide Batinić umjesto Alena, dobro otvaranje za Alena. Kao ostalo mi cijela petorka CDVite junior koja je ovdje već skoro došla na 20 razlike u prvih 5 minuta. Iskakanje opet na piku protiv Andersona. Alok traži loptu u sredini, opet je dosta vremena otišlo u ovom napadu, Marčinković će morati na koš, Marčinković uspio je od Alcaraza još i doći do Andersona u napadu, međutim nema koša. Kosi koji je ušao ovdje odlično, prima loptu, odigrao je prema Biliću i novi je prekršaj. Bilić je zabio. Opet iskakanje protiv Andersona. Obrana je tu dobro skupljala. Marčinković traži šut. Boban, ovo ne ide ni do koša. Još jedna dobra obrana CDVite junior. Ovim tempom bit će 30 razlike u prvoj četvrtini. Luk na strani. Serda Rušić će postaviti blok pa se otvara na tricu. Nije došlo do preuzimanja. Kosi Luk za Serda Rušića. Malo se povlačila obrana pa je mogla doći do šuta. Bilić sada radi prekršaj i zaustavlja ovaj napad. To je treći momčetski. Dobar pritisak Kosija. Boban za Marčinkovića, Marčinković je zabio jedan šut, jedini koji smo vidjeli od Alcaraza u ovoj četvrtini. Batinić sada gubi loptu, 3-1 i ne mogu to realizirati. Ne samo to, nego nisu uspjeli doći ni do šuta
gosti. Luk za Serdarušića, jedan pokušaj LA, pa sada dvije greške i hoće li ovo, čini mi se da hoće Alkar iskoristiti to zakucavanjem Marčinkovića. Batinić je prošao i ovo će biti polaganje. Alok pod košem, ide i pomoć, ali radi prekršaj Bilić. Bilić će iz igre, 5 poena za njega, 5 Alena, 6 Serdarušića, 7 Karačić, dobro su za sada sve to raspodijelili je košarkaši CDVite junior. Ušao je Ogrizović uz njega, tu je i Martin Jelić, a evo jedan težak šut istekom napada, to je išlo u prazno. Batinić je ponovno na snagu, odnosi od obrambenog igrača, ali nije uspio Batinić ovoga puta zabiti. Boban je u korneru već s druge strane i evo dobro došlo koša. Evo trice za Alkar. Rašić je postavio blok, on je također novi u igri. Ovdje i Rašić je pokušanom visokom loptom prema Kosiju. Pritisak na Matunin, to je sada prekršaj Batinića. CDVite junior je sada ušla u bonus. Jedan blok Rašića za utrčavanje, pa se on izvlači na tricu. Nakon toga pokušaj Rašića da izađe na strani. Još jedna bačena lopta u prazno, tražio je to dodavanje prema Kosiju. Marčinković je dočekao ekstra pas i tu je na kraju Grizović došao prvi do lopte. Rašić, ne ide ta suradnja za sada, Rašić kosi. Evo će biti izgubljena lopta, to će biti napad Alkara. Imaju priliku evo popraviti malo stvari kako završava prva četvrtina, ušao je Nazor za goste. Matulina šut, skok Grizovića. Uf.
Ostao je sam Jelić, pokušaj Jelića nije prošao, ali Kos iskače u napadu, bit će druga prilika od Grizović i dva promašena šuta CD Vite junior. Marčinković za Nazora, Nazor na šutu, ali nema tog prolaza za Alkar. Brzo odigrano, dobro prema Kosi, ali Kosi nije uspio zabiti. Imala je CD Vita junior ovdje nekakvu ideju, ali evo kasni se u obrani, to će biti prekršaj na Aloku. 25 sekundi do kraja prve dionice. Alok je zabio drugo, CD Vita ima cijeli napad. Batinić zove Kosija u blok, nakon toga dodavanje za Rašića. Rašić je pokušao za tri, stala je ta trica malo na kraju ove četvrtine, ima Alkari još priliku. Boban za kraj ove dionice i ostaće 25-13 nakon prvih 10 minuta. Početak druge četvrtine, da vidimo može li se Alkar potpuno vratiti u ovu utakmicu. Spušteno lopta na Blatančića i sada napokon da su odigrali ono što su pokušavali u nekoliko navrata. Kod CD Vite junior, tu je u igri Alen uz Bilića ponovno. Oh,
Bilić napada sada ovaj mis meč, ali na kraju su išli preko Alena i to dobro jer je Gosim čekao sa strane. Dunker spotu, tu je dobio loptu i uspio nakon toga zabiti Zicer. Blatančić na Jelića. Blatančić dobro ispilotirao i evo jednog lepo koša. Traži još i prekrš, ali vidi se da definitivno ima kvalitetan rad nogu kada mu se spusti lopta. Šut Jelića koji je sada zabio tricu za odstojanje CDVite junior. Kosi je ovo zadnji dirao, izbio u aut. Ide Jukić umjesto Bobana. Nazora se izvukao na šut, ovo je faul koš, ovo će biti trica Nazora. Već to ljepše izgleda za Alkar nakon onih 23-5, sada je 30-21. Grizović promijenio onju stranu, uspio otvoriti šut Jeliću, to će pokupiti Nazor. Blatančić ima Alkar priliku za brzi koš i došao je do njega, dodavanje za Alka, mora to prekinuti Damir Mulomerović. Vratio se Luka, vratio se Serdar Ušić kao i Karadžić, odnosno prva petorka iz današnje utakmice na terenu za CDVite junior, ona koja je i odlično reagirala na samom početku. Luka ovdje u miss meču, pokuša dodavanjem prema Serdar Ušiću, još 4 sekunde i ovo je izbijeno u aut, sada je otišlo praktično cijelo vrijeme. Isteka napada i neće biti više ovdje vremena za ništa konkretno. Blok pod košem za Blatančića da se otvori na strani lopte. Blatančić na Serdar Ušića, nema pomoći u obrani, Blatančić nije uspio i evo prilike možda za
Jedan brzi napad CDVT junior. Allen krenuo je u dribling, zabio se od igrača Alkara i to će biti prekršaj. Prekriče u napadu Karačića, odnio je Jukića i svjestan je da je pogriješio. Davanje iz driblinga, Jukić je prošao, Jukić evo i njega da se priključi. Blatančić je ostao na luku, da vidimo hoće li se spuštati lopta Sedrušić, to je Nazor, okrenuo ga je Sedrušić, ali dobro pomaganje i evo osvojene lopte. Blatančić je već u naletu, Blatančić prolazi i ovo će biti faul koš. Mora reagirati Imola Merovica jednom izmjenom od CD. Vita junior će uskoro izgubiti cijelu prednost koju je imala. To nije bila mala prednost. 18 razlike je bilo na početku. U prvoj četvrtini je otvaranje za poželjiti, ali sada se već stvari mijenjaju. Samo je dva razlike, jedan posjed. Karačić radi blok za Luka. Bogdanović je ušao prvi puta, jedan zanimljiv talent koji je već imao svojih dobrih trenutaka ove sezone. Ali Alkar se još jednom obrani, Alkar još jednom trči, Alok i sada nije uspio zabiti ovo polaganje. Dobra prilika je to bila da dođe Alkar na izjednačenje. Matuline. Allen za Sedrušića, vraća se lopta do Alena, prošao je tu nekoliko igrača Alena i ono što je svakako trebalo domaćinu. Dobar pritisak Alena na Matulinu, Matuline za sada to izdržava i to je prekršaj, da. Anderson ponovno na lopti za Alkar, Nazr se izvlači iz bloka na strani. Alok dobro se otvorio, Alok podvaljeno za Blatančića, lijepo odigrana ovdje. Stvorili su taj višak, utrčavanje iz kornera koje je tu bilo kao posljednja stavka. Allen ovdje na trenutak je pokušao probiti, ima miss match, uzet će sada šut Allen i zabio je. Još jednom Allen drži CDVitu u prednosti. Alok, dobro protrčavanje kroz sredinu i ono što se vidi sada već neko vrijeme, Alkar koji je lakoćom dolazi do poena, odnosno uspijeva nekoliko puta lijepo proći i to je itekako plus, a imali smo sada i jedan onako malo nezgodan trenutak prilikom time-outa jer su ušli u jedan vrući razgovor
zaiskrilo je malo između Aloka i Milačića. Napad CDVite kod 35-32 se u redu između Aloka i Milačića. Bilo je tu malo povlačenja za dres od strane trenera Alkara. Vjerojatno zbog obrane, a ovdje je sada Karačić, taj koji je primio loptu na strani, krenuo na koš, bit će prekršaj. Prebacuje stranu prema Serdarušiću koji je čekao spot upu, dobar skok Aloka. Pritisak ponovno na Andersona, lopta je došla do Nazora, Nazora sada sa teškim promašajem niti do koša. I Alen još jednom čovjek koji se ovdje sada već nameće kao prvo ime utakmice, dok ćemo ovdje i na novi timeout, jer mora reagirati sada i Milačić. Četiri minute do kraja prvog poluvremena, utakmica je definitivno postala zanimljiva, neizvjesna, jer Alkar se vratio, priključio, imao je priliku i za izjednačenje, ali nakon toga Alen sa nekoliko dobrih napada donosi prednost, a ovdje je sad Anderson prvi puta prošao Alena na ovaj način i uspio položiti, nije bilo strane pomoći. Blok Karačić, odmah se otvorio, ima miss match, Luk gleda prema njemu, Karačić je primio tu loptu, Karačić između nekoliko igrača i onda zabija zicer. Greši sada Anderson, dobro je reagirao Serdarušić, presječena lopta i zakucavanje. Ponovno CDVita bježi na nekoliko poena prednosti, u trenutku plus 7. Blatančić za Andersona, sam je ostao Anderson, treba ta trica Alkaru.
sa jednom nižom petorkom je sada u igri Milačić, Blatančić je u biti tu kao niska petica, ali Karačić još jednom prima loptu pod košom, Marčinković je dobro priskočio, međutim doći će Karačić još jednom do koša. Jukić, težak šut, ali izvukao je to Jukić. Ponovno se gledalo prema Karačiću da vidimo šut Bogdanovića, on je promašio, a ovdje Marčinković uzima tricu i ovdje, ovdje na pljesak od Milačića za dobar potez treba uzeti taj šut. Luka nije do sada Luka šutirao previše, jedini pokušaj bez učinka je njegovog prvog koša. Trica u važnom trenutku, inače prvi skakač za sada sa 6 skokova, ima 3 asistencije. Karačić i Alen će iz igre, Batinić i Kosi unutra za kraj prvog poluvremena. Jukić na lijevu ruku, pa onda Marčinković koji ga je pratio. Jedan iskorak Marčinkovića i dobiva blokadu. Luka već otvara to za Batinića. Batinić, faul koš. Vrijedit će samo koš, nije bilo prekršaja, ispika, bilo je ono vješanje kasnije, tako da u svakom slučaju Cedevita junior je dobila željeno, uspjela iskoristiti kontranapada, ovdje Serdarušić još jednom sa rukom na liniji dodavanja, ovoga puta sprečava pas prema Blatančiću. Jukić je dobivao dva bloka. Ali na kraju Anderson u mismeću. Anderson prošao je pored Kosija i sada će biti i dodatno bacanje. Kosi traži loptu u postup, prelaz preko Serdarušića, dobro se ponudio sredini, tako je uspio Kosi primiti loptu, mi smeću 50-42. Posljednjih je 30 sekundi prvog poluvremena, Blatančić prenos na Jukića. Preuzimanje na Andersonu. I još jednom Anderson brži za taj korak, uspio je to zabiti, inače Cedevita posljednji napad, dovoljno još vremena da nešto organiziraju. Luke, ovo je bilo prema Serdarušiću, Marčinković je to presjekao. Još 2,9 sekundi, Kosi je primio loptu u reketu i uspjela je Cedevita zabiti zadnji napad, uspjela je Cedevita doći do, a možemo reći sada, solidnih
plus 8, bilo je puno više, bilo je 18 razlike u jednom trenutku, ali kako se Alkar približio, ovo je za sada dobro jer su pokazali neki odgovor. Pauza, pa ćemo vidjeti kako će to izgledati u nastavku. I'm
Poštovani gledatelji, svakog trenutka krenut će drugo poluvrijeme u dvorani Doma sportova, gdje se igra susret između CDVite Junior i Alcara. Ako ste slučajno propustili prvi dio ili ste se nešto kasnije uključili, 52-44 prednost CDVite Junior, 12 poena Alena, 11 Karačića kao najefikasnijeg dvojica kod domaćina, za Alkar 11 Blatančić, 10 Anderson koji je počeo sve bolje igrati kako je to prvo poluvrijeme istjecalo, bližilo se kraju i vidit ćemo hoće li samo tu igru prenijeti u nastavak playmaker Alcara. CDVita je svoj prvi šut promašila. Što se tiče startnih postava, tu nema promjena u odnosu na početak ni s jedne ni s druge strane. Alok je odmah odrolo, Marčinković je digao prema Jukiću, digao je ovdje na fintu jednog igrača i onda zabio tricu Jukić. Luk, ovo nismo do sada viđali, da Luk uzme šut bez dodavanja, a Alkar je već u naletu, Alok i prekršaj, nije uspio zabiti, ali je dobro odigrano. Blizu je Alcara, to više nije ona momčad iz prve četvrtine kada je sve izgledalo izgubljeno, kada su izgledali kao da su oni nedavno bili na jednom putovanju i tek stigli na ovu utakmicu, odnosno da je jedan žestok ritam iza njih kao što je iza CDVite Junior. Blatančić gleda prema Aloku, ali na kraju će Blatančić šurotirati preko igrača i CDVita Junior je ovdje istrčala u kontranapada. Luk za Serdar Ušić, ali odlična blokada sleđa. Marčinković ostavlja ovo za Alok. Alok, potez utakmice. Dobio je i pljesak ovdje
u domu sportova Alok. Jelić umjesto Serdar Rušića, Molamerović mijenja, ali sve više glavo bolja za trenera CDVite junior. Bilić fintira. Na kraju će Karačić ovdje ići na snagu i uspio je to riješiti. Karačić među boljima danas kod CDVite junior. Anderson traži Aloka pod košem, Alok će morati iz druge prilike, sada nije uspio. Karačić, još jedan dobar prolaz za Karačića. Luka radi prekršaj da se stigne vratiti Karačić i da mogu posložiti obranu. Vučić je ušao umjesto Aloka. Vučić je šut koji je promašio. A Luk već gleda kako proigrati. Ovdje je dobro Bilić reagirao, snašao se na pas Jeliću u korner, međutim nije uspjela CDVita doći do koša. Blok za Andersona, Vučić, ali ovo je pogrešno dodavanje od poda. Sada je Jelić već istrčao, Jelić polaganje. Ponovno je 8 razlike. Napad Alkara nakon timeouta. Anderson jedan dribling pa šut, ovo ne ide, skok Jelića. Karačić je otvarao prostor za Luka. Ide Karačić leđima. Vučić je malo teže ugurati nego Aloka, snažnije, viši Vučić je i uspio se ovdje Alkara obraniti. Anderson u prodor, Anderson i ovo je prekršaj, da vidimo je li na šutu, bit će dva bacanja.
Anderson je promašio drugo, Karačić kontrolira skok. Bilić za Karačića koji drolo utrčava Jelić, dobro odigrano sada od CDVite junior, traži Karačić izmjenu, ne može više. Marčinković za Blatančića i ovo je prekršaj. Dvostruka izmjena Kosi i Ogrizović u igru umjesto Luka i Karačića. Karačić je dugi niz sezona u Širokom. Imam iskustva i po Njemačkoj, Poljskoj, tako da je puno toga već prošao. Ovdje će se provjeravati je li riječ o nesportskoj, bio jedan udarac po glavi. Vidjet ćemo uskoro što će se dosuditi. Sudačka trojka, Jovović, Terlević, Lipovac. Ostaje običan prekršaj i dva su bacanja za Blatančića. Približio se u par navrata Alkar, nikako da potpuno bude u utakmici. Iako je blizu, to se sve da okrenuti i sa jednim novim dobrim nizom mogu oni ovdje doći i do vodstva, čak još nisu najme vodili u ovoj utakmici. Prekršaj Marčinkovića. Jelić, malo mu je zapela lopta, Jelić sada to baca u prazno, Jukić na Alena, Alen se izmaknuo i pustio ovdje, nije mogao više zaustaviti Jukića. Bilić zove Kosija u blok, tu su uspjeli preuzeti, vratiti se obrani Alkara, ali nije ipak protrčao kasni Jukić u obrani, prinijeli su koš. Vučić, Vučić za Marčinkovića koji je utrčao, vraća Marčinković fino. Jelić se otvorio na strani. Bilić šut iz driblinga, to nije lako izvesti. Anderson je krenuo u prodor, tu je ispraćen Jukić iz kornera, to će biti promašaj. Grizović je prošao sama i uspio je tu iznuditi prekršaj. To je tek druga momčadska Alkara. Ide Boban u igru. Thank you.
Alen, dodavanje prema Jeliću, šut Jelića. Istrčao je Andersona i Blatančić za Andersona. Ovo će biti novi prilaz za CDVT junior, još jednom dobar kontranapad Alkara, inače Alkar sada već sa više poena iz kontranapada, ili barem na jednakom nivou. Napad CDVT koji ima plus 4 u ovim trenucima. Blok je bio za Luka na strani da se izvuče. Luk ide ovdje u prodor. Dodavanje iza leđa za Kosija. Kosi je zapeo, ali došao je nekako Kosi do šuta. Od trenutka kada je skoro izgubio loptu do koša. CDVT je promijenila obranu sada sa zonom, ali kako je ovdje pala. Jedno dodavanje, sam potpuno na ziceru, Vučić Alkara to rješava. Luk šut za tri, Luk je sada stavio važnu tricu svaki puta kada je Alkara bio blizu. Luk i Lijalen su pogodili. CDVT junior u zoni, Blatančić je ovdje prošao, Vučić može zabiti izvana, ali je bila malo onako brzo pleto. Kosi postavlja blok za Luka. Luk, odlično dodavanje iz driblinga. Serdar Ušić kratak ovdje. Blatančić je prošao pored, Blatančić polaganje. Kosibok za Luka i odlično Luka ovo rješava. Dobar majstor bih čak rekao u toj pick and roll igri, jer uvijek prvo gleda gdje su igrači, ne gleda koš, to mu je jedna prednost u igri kada treba ovako podijeliti dodavanje. Anderson je prošao, Anderson sada iz kontakta. Rešavat će se ovo u četvrtoj četvrtini, to je definitivno. Alkara ima još jedan period, pa gdje je u prednosti čak, ali na prva četvrtina ga je za sada i dalje košta. Dodavanje, ovo će biti out. Nema prekršaja, iako misli da se ovdje ozlijedio Kosi. To nije dobro. Jedan sudar je bio. Boban je ovdje došao s leđa. Nije bilo nikakve namjere, nego jednostavno jedan nezgodan kontakt koji se dogodio. Završio je Kosi u bolovima na podu, držići se za koljeno. Su pokazali da je out, nisu ni svirali prekršaj.
Mislim da se ne može gledati ništa, koliko sam uspio ovdje shvatiti, ali čini mi se da neće biti dobro za Kosija. Morat će ga iznijeti s terena. Barem po toj prvoj reakciji, koliko je to ozbiljna ozljeda, teško je sada reći. Da, nažalost Kosiju treba pomoć, Kosi ne može stati na tu nogu, koljeno ne izgleda najbolje, dobit će ovdje pljesak, ali čini mi se da je riječ o ozbiljnijoj ozljedi, nadam se ne prestrašnoj, ali samo činjenica da se ne može osloniti na nogu nije već dobra vijest. Lopta će biti za Alcara, naime Kosi je utrčavo, bio je taj jedan kontakt, noga, to je u biti ta reakcija koljena jer se morao spustiti, odnosno bio je taj kontakt koji ga je iznenadio, malo se težište prebacilo i kod tog težišta jednostavno kada se više noga dočekala na koljeno, odnosno kada je to težište bilo se prebacilo, je došlo do jedne ozljede, a Cedevita će ostati bez Kosija, to je definitivno za ovu utakmicu, a vidit ćemo za dalje koliko dugo, a ovdje će se Cedevita obraniti i zabiti koš iz kontranapada. Ponovno zonska obrana. Marčinković skoro je od Alcara izgubio loptu. Anderson prolazi. Anderson je, ovo je prekršaj Karačića. E, sada su problemi. Kosi se ozlijedio. Karačić mislim da je ovo četvrta, da. Tako da oba visoka igrača Cedevite su sada praktički u nezavidnom položaju, odnosno ostali su na jednom koji ima 4 prekršaja. To bi Alcar mogao iskoristiti, treba što više. Kosi danas vrlo efikasan do ove ozljede, 10 poena, 5 od 6 njegove šut iz igre. Karačić također vrlo efikasan, 7 od 8, njih dvojica kombinirano, 12 od 14 iz igre. To se ne može nadomjestiti, a samim time morat ćemo Lomerović imati nešto drukčije, petorke niže prvenstveno. Zadnjih 20 sekundi ove treće četvrtine plus 6 je za Cedevitu junior. Luk za Karačića, odlično odigrano. Anderson istjecalo je vrijeme. Anderson je stavio tricu, ovo će vrijediti. Provjerit će se, ali meni se čini da bi ovo trebalo vrijediti. Thank you.
koliko sam uspio vidjeti, ali možete i čuti ovdje po reakciji publike, ne je priznata trica Andersona, nije ispustio loptu na vrijeme. ...73-65 rezultat uglavnom s kojim ulazimo u posljednjih 10 minuta u Domu sportova. Spomenuo sam već gdje bi Alkar mogao doći do prednosti. Karačić, jedini preostali visoki nakon ozljede Kosija, s 4 prekršaja. Činković spušta zaloka, odmah su igrali naloka i tu će biti ta mogućnost. Serda Rušić, dobra obrana naloka, istjeruje Karačića dalje od reketa. Luk, ostalo još par sekundi, moguće da će ovo Luk uzimati step back za Luka. Nije loš šuter Luka. I još jednom je zabio, treća njegova trica. Ponovno CDVita junior u zoni, s time da je Karačić sada gore, a Serda Rušić dole, bliže Aloku. No, već se to mijenja, kako se mijenja obrana i lopta kako kruži, a kružila je do Bobana i trice. Karačić radi blok za Luka, Luk iskoka, još jednom lay-up, čovjek koji je razbio obranu Alkara u drugom poluvremenu, Austin Luk. Dvanaest skokova, devet asistencija, spomenuo sam već par trica. Luk brzo je ovdje i će biti lopta sa strane. Znači ćemo time out. Lopta ispod koša za CDVita junior, imaju još dovoljno vremena. Alen pokuša iz kornera, Alen koji je napadački malo stao, ali evo Alena koji odmah krade loptu i hoće li doći do Luka? Da. Luk za Serda Rušića, nije prošlo iz prve, ali napad je CDVita junior, ono što je najbitnije za njih u ovom trenutku kod plus 8. Karačić se okreće, Karačić ići će ekstra pas prema Alenu i ovo će biti koraci, ovo će biti propali napad.
Blatančić u prodor, nije uspio. Luk, fina promjena iza leđa. Zaustavio se Luk. Luk koji je blizu triple-double učinka. Propao je još jedan pokušaj Alcaraza da period obezglavljenosti malo u napadu, nedostatka neke preciznosti koja bi im ovdje mogla još jednom pružiti priliku. Imaju oni i dalje šansu u ovoj utakmici. Serda Rušić za tri, ali sada Cedevita odlazi na dvoznamenkastu prednost, to je plus 11. Pušteno za Alok, Alok se okreće i nema koš, ali ofenzivni skok i da vidimo Alok, Matulina, Blatančić, puno je tu dodavanja, pa još jednom ofenzivni skok Alcara i nakon svega koraci. Puno propuštenih prilika. Evo dvostruke promjene, Matulina je Boban iz igre, Nazar i Anderson unutra. Karačić je šut. Nije uspio Alok, još jedno malo iz blizine promašuje. Malo je pokvario svoj postotak. 4 od 12 za dva ima Alok. Jest na double-double, danas 10 poena i 11 skokova, dosta ofenzivni skokova, ali još da je uspio to nešto iskoristiti u većoj mjeri. Inače, što se tiče poena iz druge prilike, Alcara je imao 8 ofenzivnih skokova, tek 2 poena recimo. Ponovno pick and roll, Luk Karačić, ovoga puta Luk dodavanje Zalena i još će jednom asistirati Luk, a to je njegova 11. asistencija. Pazite sada, 14 skokova, 11. asistencija, 9 poena, doduše pali mu jedan poen za triple-double, ali mislim da je s ovom pick and roll igrom, pa sada već i prisilio Alcar na poraz. Nije gotovo, ali 14 razlike, malo manje od 6 minuta do kraja. Poštovani gledatelji, skoro ulazimo u završnih 5 minuta, Alcaru treba najbolja serija u današnjoj utakmici da ovo krene. I dobro su reagirali u prvom napadu, trica.
Alok je sada preuzeo na Luku. Luk za tri, još jedan njegov promašaj, dobar skok Nazora. Anderson greši, umjesto dodavanja koje je mogao otvoriti šut, Anderson gubi loptu pa još radi prekršaj koji je bio na rubu nesportskog i to su stvari koje na kraju koštaju momčad. Dva su bacanja za Alena. Alen vrlo racionalan u svojoj igri, ne gubi puno lopti, ne troši napade na šut koji nije potreban, odnosno selekcija njegovog šuta je kvalitetan. 6 od 8 inače iz igre, 17 poena, 5 asistencija i 3 ukradene lopte. Ali je promašio ovo bacanje. Ostaje 12. Alok blok za Andersona. Preuzimanje u obrani. Cedevita se još jednom uspjela obraniti. Alen sada postavlja napad. Još 5 sekundi ostalo, ali prema Serd i to je odnosno prema Karačiću koji će još jednom zakucati. Karačić danas na preko 90% šuta, a Lukić je dobro utrčao. Cedevita je sad 4 na 5 s obzirom da je odvezana tenisica Karačiću koji je morao ostati na svojoj polovici. Pritisak Batenića na Nazoru, Alok. Anderson ide ovdje u Batenića. Anderson se okrenuo i uspio zabiti. Međutim, sada je sve manje vremena za Alkar. Batenić spušta za Karačića, ovo je faul koš. Ostaje nazad na njemu, to više nije mogao braniti. Još jedan mis meča koji se rješava. Ide Karačić na 23 poena. Četvrti poen za Karačića. Šut Andersona za tri. Tu će biti borba za skok. Mislim da ostaje lopta za goste, da.
Luka je inače upisao triple double, da i to potvrdimo, to smo čekali već nekoliko napada, 11 poena za sada, 14 skokova i 11 asistencija Lukić za Blatančić, ali je podigrano. Krenuo Luku Prodor, pa se zaustavio, ostavlja loptu Karačiću. Karačić nije htio za sada šutirati, ostao još par sekundi. Serdar Rušić iz kornera. Anderson je promašio, floater. Jukić bio je pod košem sam u jednom trenutku. Dobio je tu loptu Jukić, ali još jedan Malkar ne uspjeva zabiti iz reketa. Ide blok, Alak preuzima, Luk gleda, otvorit će šut Serdar Rušiću, Luk. Još jedna asistencija, trica Serdar Rušića i ovo je sada definitivno i kraj. To je sada prednost blizu one razlike koju je imala CDVita junior u prvoj četvrtini kada je furiozno otvorila utakmicu, kada je bilo plus 18, sada je 16 razlike, malo manje od 2 minute prije kraja. Ušao je Bilić kod CDVita junior. Jedino loše što se dogodilo za CDVita junior je ta ozljeda Kosija. Ne znamo još težinu, tako da vidjet ćemo, nadam se da neće dugo izbivati, da mi je nešto preozbiljno, ali nije se mogao nasloniti na tu nogu, s pomoć je morao otići u slačionicu. O koljenu je riječ. Serdar Rušić nesebično za Bilić, ali Alok ga je dočekao ovdje. Ranije prekršaj je, neće biti koša Blatančića. Evo prilike i za Jelića i Bogdanovića, može sada i Mulomerović napraviti izmjene, predahnuti je, odnosno ne strepiti više ovdje. Za ishod utakmice Karačić će biti igrač ove utakmice sa svojih 24 poena, 6 skokova, 11 od 13 iz igre. Za 2, 11 od 12. Anderson za Matulinu. Matulina jedan dribling pa šut za 2. Matulina i prekrša je pod košem. Batenić. Lopta će biti sa strane. CDVita junior još nije u bonusu. Dodavanje prema Alaku, uspije to Serdar Rušić presjeći. Blatančić iz kornera nije uspio kratko. Bogdanović i baca loptu u prazno. Pogrešio je sada 3-1 za Alkar. Blatančić zakucavanje i bit će još izmjena. Čini mi se da prvi puta Mršić umjesto Batinića. Rušić je promašio, pokušao je to Bilić vratiti u igru, donijeti novi napad. Gdje je Rašić umjesto Serdar Rušića. 95 poena CDVita junior, moguće da je ostanu na tome, Alkar ovdje ima i potencijalno svoj zadnji napad.
Anderson ne došao je sada ponovno do lopte. Anderson blokirao ga je Jelić. Anderson, pa ovdje dodavanje za Matulinu, za kraja Matulina će promašiti, tu će biti aut, ostaje 0,8 za napad, ali 4 sekunde još za CDVitu Junior, ne znam hoće li ići na koš ili će to ipak biti to, to će završiti sa rezultatom 95-81 pobjeda CDVite Junior koja tako ide na 12-7, ima još utakmicu manje, tu se još neke utakmice moraju odigrati da bi se i onda kompletiralo potpuno stanje na ljestvici, ali CDVita i Dinamo, ta borba, tko će biti četvrti, tko peti, odnosno ako ne uspije zauzeti bolju poziciju. Što se tiče Alkara, evo 15. poraz za ove sezone, Alkar koji mora nekako pokušati preskočiti Škrljevo, to je njihova borba za kraj ovog regularnog dijela. Poštovani gledatelji, ovime se i opraštamo od vas do nekog novog druženja. Lijepi pozdrav!